Županijska skupština započela je aktualnim satom koji je ponudio veliki broj pitanja skupštinara. No najviše ih je, i to redom Sanju Tamarut, Dinu Domjan i Ines Trenju Linić, zanimala situacija s mogućim prihvatom izbjeglica na području županije. Mene zanima da li vi znate koji su to kapaciteti, da li županija ne planira ništa više osim grada Rijeke, ako da, otprilike da nam kažete u tom smjeru. To ne može biti državna tajna. Da bi planirali, gospođo Ines Trenja Linić, mi moramo znati koliko ćemo dobiti ili da li ćemo dobiti. Jel? Da li je to 100, da li je 500, da li je 1000. Tako da ne bi bilo odgovorno s moje strane da ja sad ovdje nabacujem lokacije po županiji, ima ih dovoljno. Ima ih dovoljno, ali da uzbunjujem ljude da će sutra dobiti izbjeglice, baš oni, a ne ovi drugi neki, mislim. Jel? To ne bi bilo, međutim, mi imamo redovne kapacitete za prvu ruku. Domjan se interesirala oko broja ljudi koji bi eventualno mogao stići u Primorsko-goransku županiju. Koliko sam informiran, mislim, zamjenik među županijama nije napravljen. Da li će to biti negdje gdje će biti uvjeti bolji za, ne znam, ajmo reći, više njih, ili će to biti sustav ravnomjernosti kao što je bio i za zemlje Europske unije. U svakom slučaju, mislim da Hrvatska barem, nažalost, u ovom slučaju nasreću zbog nažalost, ima iskustva u prihvatu 650.000 izbjeglica i prognanika, imaju naši ljudi empatiju što se tiče odnosa prema stradalnicima, tako da vjerujem da nikakvog problema što se Hrvatske tiče neće biti. Što se još događalo na aktualnom satu možete pogledati sutra u 9:30 na kanalu RI.